Dobrodošli u našem video. Evo, mi danas slušamo radionicu, online radionicu o dojenju. I sad čekamo da počne. Uključi zvuk. Zašto? Vaš je zvuk isključen. Dite to piše. Sudionik sastanka isključuje vaš zvuk. Još nešto počelo. Da bi treba početi. Pa da bi treba niko. Ti kaj, mamo? Niko, niko. Kaj će je ovako? Studionik je dakle isključio zvuk. To ne on isključio. Aha, dobro, ništa onda. A valjda da ne čuje razgovor šta pričamo. Je li naš zvuk pojačan do daske? Je. Onda čekaj pa. Pone smo isključeni, ali. Opet im je pao sustav. Dobro, kad je im uradio. Natisnim sam više. Dobro. Dobro. Dedec. Ne prekinut vezu. Znaš što nam se pokazuje crveno upozorenje? Ne. 6.54 piše, 55. Ovo što odbrojava dolje. Što je kao? Da se isključimo pa da probamo opet. Kao ne znam. Ponovno se pridružite. Jel možeš naći tu njihovu pasport? To nisam tražio, kaj ti je? Mislim da moramo pisati ono lozinku kaj smo odbili. Microsoft Meet, ne Team. Ali mislim da ja više nemam te lozinke. E pa vidiš, ona je meni poslala mail. Čekaj. Organizator, ovo to mislim da je to to. Pa da, pa da što ide. Dinka. Pridruži se. Povezivanje. Sastanak aplikacije, a da, Microsoft Teams. A mi smo imali cijelo vrijeme po Meetu. Pa
Šta sam... To mi je zato i čudno da nema. Dobro, nije bitno. Evo ga, konačno. Snimaj, snimaj. Kaže, da ne sećam kad. Znači... Pa već je počela, zašto mi ne čujem? Pa ne znam, to me je što. Pa je na najjačem. Drama. Shift, shift i N. Moja koža. Ctrl plus shift plus M. Veliko M. Shift. Shift. Evo. E, dobar dan svima, evo, malo smo pričekali, nismo još počeli sa tečajem, ali evo sad smo ovoga pričekali 5 minuta da se svi uključite, pa evo sad počinjemo. Sve vas lijepo pozdravljam, ja sam Dinka Barić, patronažna sam sestra, radim ovdje u Domu zdravlja Zagreb Istok i danas ću održati ovu radionicu za dojenje, o dojenju, za, evo, kao pripremu za doček vaših prinova nakon poroda i kako se zapravo eto malo pripremiti na to razdoblje dojenja koje vas očekuje. Nadam se, evo, prošli ste trudnički tečaj, nešto ste o dojenju, vjerujem, i tamo govorili, odnosno kolegica vam je malo približila ovu temu, ali evo, ovdje ćemo baš nešto malo više govoriti o dojenju, o samom pripremama eventualno za samo prihvat djeteta na dojku, sve ono što je bitno i na što možete računati tijekom prvih dana nakon poroda. I evo, pokušat ću vam to malo, iako su radionice online, teško je možda to ovoga, na pravi način vama pokazati na lutkama i predočiti, ali kroz evo, par filmića i eto, možda i neka vaša pitanja što vas zanima, pokušat ćemo to razjasniti. Evo, u svakom slučaju, ako imate bilo kakvih pitanja, ja vas molim da ih možda notirate ili eventualno u chat pošaljite svoja pitanja, pa ćemo na kraju održane radionice odgovoriti na njih i ako želite možete se uključiti na kraju, možete otkočiti svoj mikrofon, pa mi i samo pitanje postaviti direktno, evo zašto ne. Eto. Uglavnom, evo, krenut ćemo sada sa ovoga našom prezentacijom. Evo, dojenje je, dakle, razdoblje koje vas očekuje nakon poroda. Na trudničkom tečaju obično svi su dosta, majke su dosta buduće motivirane za sve informacije vezano uz sam porod, kako će to proteći, šta tu mogu očekivati, kako se najbolje pripremiti za to. No, međutim, dojenje je doista period koji vas očekuje nakon poroda i koji će trajati i puno, puno duže nego sam porod. Porod svakako morate proći, on će ovoga proteći, dijete mora se roditi, jel, na kraju, a dojenje je ono što vas na neki način duže veže uz rast i razvoj vašeg djeteta.
Ono što želimo tijekom ove radionice naglasiti i osvrnuti se, odnosno malo vam približiti, jesu zapravo rizici nedojenja, građa dojke i fiziologija dojenja, sam početak dojenja, kako to se pokreće, zašto je važan kolostrum i rani kontakt djeteta kože na kožu sa majkom, koji su savjeti za uspješno započinjanje dojenja, same tehnike dojenja i položaje koji možete koristiti tijekom samih podoja, izdajanje i pohranjivanje mlijeka, kada je to potrebno, zašto to radimo i naravno informacije o tome gdje možete dobiti pomoć i podršku ukoliko vam je potrebno tijekom cijelog trajanja dojenja. Dojenje je doista zlatni standard prehrane dojenčadi male djece. Dojenje zagovara Svjetska zdravstvena organizacija, UNICEF i brojne druge udruge i udruženja stručnih društava, pedijatara, medicinskih sestara, gastroenterologa, dakle svih zdravstvenih djelatnika. Majčino mlijeko je doista najbolji način kako možete hraniti vlastito dijete, zato što je to hrana koja je najprilagođenija probavnom traktu djeteta i definitivno nešto što će djetetu biti najpotrebnije tijekom njegove prve godine života pa i duže. Kada govorimo o isključivom dojenju i vjerujem da ste čuli za taj termin, onda smatramo da je to zapravo prehrana djeteta samo majčinim mlijekom. To je razdoblje do navršenog 6. mjeseca života u kojem dijete ne treba nikakvu drugu tekućinu niti hranu. Ono je zapravo sasvim zadovoljno na majčinom mlijeku. Ono dobiva sve što mu treba i dijete raste i razvija se najoptimalnije hraneći se samo majčinim mlijekom. Nakon 6. mjeseca života svakako je preporuka uvesti krutu hranu u prehranu djeteta, naravno i druge tekućine, prvenstveno vodu, jel? A dojenje ostaje i dalje prisutno i naravno savjet je da se dijete doji 2 godine pa i duže ukoliko je to moguće i ukoliko majka i dijete to žele. Zapravo nemamo nekakvu grubu granicu, smatramo da dojenje treba ostvariti sve do perioda dokle majka i dijete to žele. Naravno da u nekim situacijama dolazi i do ranijeg prekidanja dojenja. Kod nas je možda nekako ona grubo postavljena granica da je godina dana idealna i sasvim dovoljna za prehranu djeteta majčinim mlijekom. No, međutim, svakako majčino mlijeko ima dobrobiti za dijete i nakon godine dana. I ako su majke i dijete uspostavili jedan uspješni odnos i dojenje, i ako dijete želi nastaviti dojiti nakon godinu dana i majka je spremna na to, nema nikakvog razloga prekidati dojenje. Zato što doista majčino mlijeko može djetetu dati brojne imunološke tvari koje dijete neće dobiti ni jednom drugom prehranom, ni jedan drugi način osim putem majčinog mlijeka. Tako da svakako dojenje 2 godine pa i duže nije nimalo čudno ili ne znam, na to treba gledati kao sa nekakvim čuđenjem itd. Ono što želimo, dakle i što sam rekla da ćemo najprije reći, reći ćemo nešto o rizicima nedojenja. Svakako kad govorimo o dojenju, onda uvijek napominjemo kako je dojenje dobro, kako je dobro za majku, kako je dobro za dijete. I dakle, to su uvijek benefiti koji se ističu. No, međutim, ono što bi trebalo svakako reći, trebalo bi reći koji su rizici nedojenja. Zašto je važno dojiti dijete, zašto je važno ne izostaviti dojenje. Mnogi možda i ne znaju ili nisu svjesni toga da u tvorničkim pripravcima
znači praškastim, praškastom tom sastavu zamjenskog mlijeka koje se pri... Sada je to da ne, onda će valjda nije. Mi smo spremni. Da. Mislim je prodat, možda je. Kako je internet iskače? Također, djeca koja doje, ovoga, zaštićena su od infekcija probavnog, dišnog i mokračnog sustava. Brojnih kroničnih bolesti, kao što su šećerna bolest tipa 1 i 2, alergijske bolesti, astme, povišenog krvnog tlaka u kasnijoj životnoj dobi, kronove bolesti, nekih zloćudnih bolesti poput limfoma i leukemije. Postoje brojne istraživanja koja su dokazala upravo ove benefite dojenja. Dakle, to nisu samo nabrajanja i nekakve pretpostavke, nego doista na temelju znanstvenih istraživanja dokazano je da majčino mlijeko ima zaštitni učinak. I što su duže djeca dojena, to su zaštićenija upravo od svih ovih kroničnih i akutnih stanja. Također, evo, sindrom iznenadne dojenačke smrti ili pojava preuhranjenosti i pretilosti, što je zapravo bolest modernog doba, također je nešto od čega dojenje, dugoročno trajanje dojenja djece može zapravo zaštititi dijete od pojave takvih kroničnih stanja. Majke koje doje također imaju dobrobiti. One zapravo su zaštićenije od obilnijih krvarenja nakon porođaja. Maternica se sporije vraća. Dakle, kod majke koje doje, maternica se brže vraća, jel da, u to svoje prvobitno stanje, upravo zbog produkcije hormona oksitocina koji pomaže maternici, dakle, da se steže i da na taj način tijekom perioda babinja se vrati u prvobitni položaj. Također, majke koje doje isto imat će veću šansu da ne dobe veću količinu suvišnih kilograma, dakle one sporije će, odnosno one neće dobivati te masne stanice i masno tkivo. Zaštićenije su od raka dojki i raka jajnika, osteoporoze, dijabetesa i reumatoidnog artritisa. Dakle, dojenje definitivno dodatno daje određene dobrobiti i štiti majku također tijekom tog perioda trajanja. I što je duže majka doji, to je bolje i ima veću zaštitu od tih kroničnih stanja. Sama građa dojke, jako je važno ovoga, dakle, tu nešto reći o tome. Dakle, dojka ima svoj kožni dio, ima bradavicu, ima areolu. Naravno, samo tkivo dojke je građeno od masnog i vezivnog tkiva, ali ono što je bitno za dojenje, bitne su mliječne žlijezde. Mliječne žlijezde, o čijoj količini, odnosno koliko zapravo dojka ima mliječnih žlijezda, ovisit će i njezina produkcija, odnosno stvaranje majčinog mlijeka.
sama veličina dojke nije nešto što će govoriti u prilog količine mlijeka koju ovoga majka proizvodi. Dakle, veličina može ovisiti i samoj veličini koliko je zapravo masnog tkiva u toj dojci, ali mliječne žlijezde su nešto što je jako važno i upravo zato smatramo da je veliki mit govoriti o tome da ako majka i nema velike dojke, da neće imati mlijeka. No? To je nešto što nema veze i što nije povezano sa produkcijom koju će majka moći imati. To ćemo vidjeti zapravo tek kada žena rodi. I ono što je isto tako jako važno istaknuti, da sami oblici bradavica i oblik bradavice nije nešto što isto tako može utjecati na uspješnost dojenja. Ne znam, možda ste i čuli za situaciju pojave ravnih plosnatih bradavica ili uvučenih bradavica, kada mnoge majke znaju dobiti i savjet da to neće biti dobro za dojenje, da će tu trebati poduzeti neke mjere itd. No međutim, sama bradavica se tijekom podoja, ako dijete aktivno siše, izvlači i povećava za 2 do 3 puta nego što je inače njezina veličina, tako da je to isto tako jedan mit i jednostavno tu ne treba zapravo se s time opterećivati. Dijete treba jednostavno pustiti da sisa, malo dijete novorođeno kada se susretne sa dojkom ne zna šta su to uvučene ili plosnate bradavice, tako da jednostavno dijete treba samo usmjeriti na dojku i omogućiti mu da pravilno uhvati bradavicu, a ono će svojim sisanjem izvlačiti i izvući i zapravo dobiti ono što mu treba tijekom dojenja. Ovo su zapravo na fotografiji prikazane promjene koje nastaju tijekom trudnoće na samim dojkama. Vidite kako tu izgleda dojka koja je kod žene koja nije zapravo trudna, ali kako se tijekom trudnoće zapravo sama veličina dojke mijenja. Dakle, tijekom trudnoće same mliječne žlijezde se pripremaju za ono što ih očekuje nakon poroda, a to je zapravo dojenje. Priprema se i areola, priprema se i bradavica i jednostavno to je jedna funkcija dojke koja se ostvaruje nakon poroda. Jel? Tako da nakon poroda sve ono što se promijenilo, maternica, sve ne znam, promjene na mekim tkivima koje su se dogodile tijekom trudnoće itd. Sve vraćaju u prvobitno stanje. Tijekom babinja jedino dojke ostaju takve kakve jesu, odnosno ostvaruju svoju punu funkciju nakon poroda, a to je dojenje. Što se tiče njege bradavica tijekom trudnoće, to je isto jedan mit koji moramo ovdje razjasniti. Dakle, nije potrebna nikakva posebna njega dojki i bradavica tijekom trudnoće. Sama bradavica, odnosno areola, ima određene žlijezde koje luče, a to se jasno i ne vidi, ali one luče jednu tekućinu koja priprema areolu za samo dojenje. Ono što je jako važno nakon poroda i pri uspostavi dojenja je važno na pravilan način dijete postaviti na dojku i to će definitivno prevenirati nastanak oštećenja i ragada na samoj bradavici, a nikakve pripreme prije poroda, znači tijekom trudnoće, mazanje bradavica kremama, masiranje dojki, izvlačenje bradavice itd. neće utjecati na to sprečavanje nastanka tih ragada. Kada počinje proizvodnja mlijeka? Dakle, proizvodnja mlijeka počinje i započima već u samoj trudnoći, već od 12. tjedna trudnoće
počinje se stvarati kolostrum. Naravno da se on ne izlučuje i da ga vi ovoga ne možete, naročito tijekom prvog i drugog trimestra trudnoće, ne možete izlučiti mlijeko iz dojke, jer hormoni posteljice ne dopuštaju tu obilniju proizvodnju mlijeka tijekom same trudnoće. No međutim, već u trećem trimestru trudnoće kod nekih žena samostalno može doći do ovoga prokapavanja ovog kolostruma iz dojke, a neke žene se mogu ovoga jednostavno ohrabriti ukoliko će se potaknuti izdajanje samoga kolostruma već nakon 36. tjedna trudnoće, znači ne prije, ali od 36. tjedna može se po par kapi i samostalno izdojiti i to kod nekih žena se može, postoje određene indikacije gdje se to može preporučiti, ali nije tako uobičajeno i možda zato niste čuli, ali definitivno ne treba forsirati, ali čisto da se vidi da doista mlijeka ima u dojkama i to može ohrabriti brojne majke i potaknuti ih zapravo na dojenje nakon poroda. Nakon poroda posteljica počinje lučiti hormon prolaktin. Znači nakon poroda posteljice počinje se producirati hormon prolaktin i hormon oksitocin koji zajedno utječu na zapravo proizvodnju i izlučivanje mlijeka. Dok je posteljica dakle prisutna, to nije moguće, no međutim kada se posteljica porodi, jel, u tom trećem porođenom dobu, dolazi do mogućnosti za proizvodnju i opuštanje mlijeka iz dojki. Naravno da je zato potrebno sisanje djeteta i sisanje je zapravo ono što stimulira daljnji poticaj i poticaj i lučenje prolaktina i oksitocina i to je jedini način da se dojenje održi. Znači, kad govorimo o nečemu što može utjecati na stimulaciju i proizvodnju majčinog mlijeka, to je definitivno sisanje djeteta. A osim sisanja djeteta, to je i taj rani kontakt kože na kožu između majke i djeteta, masaža dojki, topli oblazi na dojkama, samo gledanje djeteta, djetetov plač, dakle ono što majka može, ono što majku može stimulirati i što može potaknuti na tu veću produkciju mlijeka. Zato upravo nakon poroda uvijek se dijete stavlja u kontakt kože na kožu sa majkom, to smiruje i dijete i majku i evo utječe na produkciju mlijeka i na uspješno uspostavljanje dojenja. Evo, ovo je isto jedna fotka koja pokazuje kako to izgleda i vjerujem da ste na trudničkom tečaju o tome govorili. Sam taj kontakt kože na kožu preporuča se da traje sat vremena. Idealno bi bilo 2 sata, jer ipak je potrebno neko vrijeme da se dijete snađe, da dođe k sebi nakon samog poroda koji je kako za majku, ali tako i za dijete prilično stresan. Dijete se iz utrobe, iz same maternice odjednom našlo u jednom otvorenom prostoru koji je njemu potpuno nepoznat i mora se zapravo na neki način u tome snaći, prilagoditi. Ono što ga najviše može smiriti je ponovno da čuje otkucaje majčinog srca, a to je upravo kada ga se stavi u ovaj položaj kontakt kože na kožu. Naravno da osim toga dijete ima osjet mirisa koji dakle ga isto tako na neki način usmjerava na majku, majčinu kožu koju prepoznaje i
jednostavno u tom zlatnome satu, u tom kontaktu, dijete polako svojim puzanjem, mi to zovemo baby crawl, polako dolazi do dojke i događa se prvi podoj, dakle dijete uspostavlja taj prvi podoj na dojci i dobiva kolostrum koji mu je potreban, koji je dakle ono prvo mlijeko koje dobiva u svoj probavni trakt putem usta. Majku taj isto kontakt kože na kožu i taj kontakt sa djetetom također smiruje nakon poroda, koji je isto tako za majku bio stres i jedan napor, no međutim evo u tom kontaktu sa svojim djetetom ona se smiruje. Ono što je bitno, bitno je reći da bi bilo jako dobro pustiti da dijete samo dođe do dojke, ne imati one neke asistencije da se dijete gura na dojku, da mu se glava pritišće na dojku i tako. I zato se dijete stavlja uvijek u područje ispod majčinih prsa, kako bi samo došlo do dojke. Nakon što se rodi, dijete se prebriše sa ručnikom, ali se ne brišu rukice. Jel? Ručice se ne brišu zato što su one, na njima ostaje trag amnionske tekućine i dijete kako puže do majčine dojke, tako zapravo licka te svoje ručice, to mu je poznato, jel? To je amnijska tekućina i polako samo dolazi do dojke. Važno je dijete zagrnuti, važno ga je utopliti, svakako prekriti glavicu, jer preko glave dijete gubi najviše topline. Jel? Tako da samo ga treba obrisati od krvi i od te druge amnijske tekućine po tijelu, ali rukice se ne brišu. Poznato je i zapravo prema brojnim tim isto tako istraživanjima dokazano je da majke i djeca koji su bili u kontaktu, ranom tom kontaktu kože na kožu, kasnije imaju manje poteškoća sa dojenjem i zapravo je dojenje uspješnije uspostavljeno. Jasno da postoje neke situacije, ako se, ne daj Bože, porod sam komplicira ili se dijete rađa carskim rezom, da onda taj kontakt kože na kožu nije moguće odmah uspostaviti, jel? Kao što je to moguće kada je porod prirodan, ali svakako se kontakt kože na kožu preporuča svim majkama i koje nisu imale mogućnost da dijete imaju u tom kontaktu odmah nakon poroda, ali da i nakon što se stabilizira stanje nakon poroda, bilo kod majke, bilo kod djeteta, da se dijete svakako stavlja u taj kontakt kože na kožu i on se preporuča i posebno kod majki koje možda imaju nekih poteškoća u uspostavi dojenja na samome početku. Tako da nekako prakticirati taj položaj kože na kožu definitivno je preporuka. Ono što sam željela vam sada malo pustiti, a vi si možete slikati ovu poveznicu, pa možda i u miru kasnije sami ponovno pogledati ovaj video. Htjela sam vam pustiti upravo ovaj video kako bi lakše evo nekako predočili ovaj kontakt kože na kožu. Ja se nadam da vidite video i da je ne znam da li čujete zvuk, ali nebitno je ako i ne čujete zvuk, ja ću vam within the first few hours after birth, most healthy newborns can instinctively move to their mother's breast and attach all on their own. This early breastfeeding gives your baby a healthy start. Tako da se s tim ne treba opterećivati. Evo ovdje se vidi kako je dijete nakon poroda upravo stavljeno, kao što sam rekla, u područje ispod dojki. Kako se dijete nakon poroda treba prebrisati
kako da se zagrne sa ličnikom, vidjet ćete, i kako dijete samo treba popuzati do bradavice i evo ga uspostaviti prvi podoj. Vidite kako je ovdje glavica zaštićena, dakle da se ne pogine pučina, kako ručice liska, ono što sam rekla, dakle rukice se nikada ne brišu zato što je trag amnijske tekućine na ručicama. Evo, prepisuje se dijete, primalja piše dijete od ostatka krvi i amnijske tekućine nakon porada, a dijete se stavlja upravo tako na prsta, u kontakt sa majkom, zgornjeg dijela se prekriva ručnikom, tako da se zaštiti od hladnoće, a donji dio tijela dijete grije majčina kožu. Tako da je dijete u jednom prirodnom inkubatoru. Vidite kako ostavlja dijete trag sa rukicama, gdje je amnijska tekućina. I to bi trebalo tako pustiti jedno pola sata, 35 minuta je potrebno djecetu da dođe do dojke. U našim rodilištima obično koliko znam, puštaju upravo taj kontakt kože na kožu da traje sat vremena, kaže idealno bi bili 2 sata. Ponekad ako je velika gužva, oni to znaju ubrzati, ali onda se rješava situacija da se dijete stavlja direktno na dojku, naguruje na dojku, što nije prirodni tijek stvari kako to ide prirodno, jel? Jer djetetu treba vremena, djete se nogicama polako odguruje od donjeg dijela tijela majke i polako puže i dolazi do bradavice, jel? I ručicama si pronalazi put lidske i stiže i do bradavice i dolazi, ostvaruje se prvi podaj. Evo, vidite kako to otprilike izgleda. I to je doista, doista tako u prirodi i moguće ostvariti. Kažem, nekada je velika žurba i onda jednostavno to ubrzavaju, naše osoblje ubrzava, no međutim, da, prirodno to doista ide sporije i traži jedno određeno vrijeme. Ono što sam htjela malo ubrzati i pokazati, dakle ovdje oni kažu, evo, upravo ne to raditi, ne gurati glavu, evo, ne uguravati djetetu u dojku, usta dok ono nije spremno, jel? To nikako ne bi bilo po pravilu struke, jel? Dijete samo to treba naći. Majka je sretna i smirena i to je doista nešto što evo, smiruje i majku i dijete. Film traje jedno 10 minuta, mislim da nema potrebe da ga cijelog ovdje gledamo, ali ono što svakako evo treba na neki način zapamtiti je da taj kontakt kože na kožu treba provoditi i nakon poroda, nakon tog prvog dana, i drugi, i treći dan, i kažemo i prvi mjesec, tijekom prvog mjeseca, posebno ukoliko postoje neke poteškoće u uspostavi dojenja, uvijek taj kontakt kože na kožu će smiriti dijete i pomoći da se nekako usmjeri na dojku i da bude uz majku što uspješnije u samom dojenju. Ovo je ono što se svakako ne preporuča tijekom prvih 6 mjeseci, davanje tekućine, čaja, vode, bilo čega osim majčinog mlijeka. To je to. Dobro, vraćamo se sada na ovu našu prezentaciju. Samo da ja to se vratim. Znači, to je taj slajd koji ako niste slikali, evo, sa ovom poveznicom možete si uslikati i možete evo pronaći na YouTube-u i pogledati u miru samostalno. Spomenula sam više puta kolostrum, jel da? Vjerojatno ste i čuli, kolostrum je mlijeko.
prvo mlijeko koje se producira iz dojki. Ono je specifično po svome sastavu, vrlo je gusto, izgleda kao kondenzirano mlijeko, sadrži veću količinu i masnoća i bjelančevina, imunoloških zaštitnih tvari, i upravo je koncipirano tako jer ona je prva hrana koju će dijete dobiti na usta i koja će na taj način zaštititi probavni trakt djeteta. Znači, na neki način će ga premazati od mogućih drugih negativnih vanjskih utjecaja sa kojima se dijete može susresti. Dijete je intrauterino bilo hranjeno putem pupčane vrpce, dakle, nije probavni trakt bio u funkciji i sada nakon poroda prva hrana koju dijete dobiva je upravo kolostrum, odnosno majčino mlijeko. I upravo zato vrlo je važno da dijete dobije taj kolostrum. Kolostrum se producira tijekom prvih 5 dana nakon poroda. Nema ga puno, ali ga ima dovoljno, znači upravo onoliko koliko je dijete tu potrebno. Vidite kako se kolostrum može i na žličicu izdojiti. Jednostavno, prvi obrok djeteta je u količini između 5 do 7 ml, dakle to je jedna jušna žlica. I svi nekako mislimo kako je to malo i kako da li je to dovoljno djetetu zapravo. A ono što mnogi ne znaju je kako izgleda želudac djeteta tijekom novorođenačke dobi. Dakle, ovo je izgled želuca tijekom prvog dana, dakle to je zapremina 5 do 7 ml. Drugi dan ta zapremina lagano raste 22 na 27 ml i tek sa tjedan dana dijete može popiti za jedan obrok onu bočicu, ajmo reći, od 50 ml, 60 ml. Dakle, jednostavno je treba znati koju količinu mlijeka dijete može primiti u svoj želudac i prema tome ta količina mlijeka koja se producira tijekom prvih tjedan dana je zapravo nešto što je sasvim dovoljno djetetu i ono što sam rekla i prije, što će dijete više sisati, više će se mlijeka stvarati i ne treba biti zabrinut ako u toj količini vi mislite, odnosno niste zadovoljni i mislite da je to jako malo. Jel? Zapravo, mnoge majke, to je zapravo i na neki način i prirodno, su zabrinute jer ne vide koliko je dijete popilo mlijeka kada ga doje. I to ni jedna majka ne vidi. Ali ono što je bitno, bitno je pratiti iznos djeteta i bitno je pratiti kako dijete mokri i kako ima stolicu i onda prema tome zapravo vidjeti da li je ono zadovoljno i da li mu je količina mlijeka koju je dijete dobilo tijekom podoja dostatno. Ono što isto tako smo htjeli još prije toga reći je da je dojenje jedna vještina koja se uči i da lako je možda ovo sve gledati na neki način, prikazivati kroz film, promatrati i tako, a opet je malo drugačije kada dođete u svoju praksu, kada to na neki način praktično počinjete provoditi. No međutim, što češće dojite, što češće dijete stavljate na dojku, to ćete zapravo biti uspješnije u dojenju. Dijete također, ono nakon poroda ima uspostavljene reflekse sisanja, gutanja i disanja i ta koordinacija funkcionira. No međutim, isto potrebna je praksa, potrebno je dijete stavljati na dojku, potrebno je da dijete to radi što češće i isto tako što će češće raditi, to će biti uspješnije, pravilnije će hvatati bradavicu, sam će prihvat biti uspješniji i manje bolan za majku i vremenom kroz par dana, tjedan, dva, zapravo će to sve savršeno funkcionirati.
Ono što sam spomenula malo prije, dakle da, doista majke znaju biti nesigurne, u strahu, zabrinute. Dakle, to je nešto, dojenje je naročito kod prvorotkinje novo sa čime se one susreću i jako je važna upravo ova edukacija, upornost, strpljivost i samopouzdanje koju majka temeljem toga dobiva, a naravno ova podrška okoline, posebno vaših partnera, muževa koji su sa vama, jako je važna i od izuzetnog je značaja, zato je dobro da upravo i kroz trudnički tečaj, ali i kroz ove radionice o dojenju, i oni budu sa vama i budu vam potpora i prisutni i dobe isto tako ove važne informacije kako bi vam mogli pomoći ako vi u nekom trenutku budete zbunjeni ili budete na neki način u situaciji da zaboravite ono o čem smo govorili, da vas oni na to podsjete. Ono što želimo reći kao određene savjete za uspješnu uspostavu dojenja je da se dijete treba dojiti na zahtjev. Znači, dijete se doji kad god ono to traži. Sasvim je normalno da novorođeno dijete, evo spomenuli smo koja je zapremina želuca kod novorođenčeta, sasvim je normalno da novorođeno dijete sisa i 10 i 12 puta, pa i nekada više puta tijekom 24 sata, da pri tome nikada ne gledamo na sat, nego da zapravo dojimo dijete na zahtjev kada ono to traži. Zdravom djetetu je to potrebno omogućiti i nekada to može biti razmak između sat, sat i pol, nekada to može biti 2 sata. Sve ovisi o tome kako je bilo mlijeko, majčino mlijeko, jer nekada je majčino mlijeko malo gušće, malo masnije, nekada je malo rjeđe, što ne znači da je loše, nego majčino mlijeko je živo tkivo koje se stalno mijenja i upravo zato nije uvijek jednakog sastava i nije uvijek jednako masno ili bogato tekućinom. Jel? Tako da i to treba znati i nekada isto tako dijete nije gladno, nego je žedno, pa će samo malo dojiti da bi dobilo tekućine, nekada će duže dojiti pa će se i bolje najesti. Dakle, sve je to prilično različito i ne treba se s time opterećivati. A naravno, nekada postoje i situacije kada se dijete nalazi u skoku, u rastu i kada intenzivno tijekom 24 sata samo želi dojiti i kada treba samo onda dijete pustiti da doji, jel? Da se doje. Ono što je jako važno reći da ako imate sitno, uspavano dijete ili dijete koje je rođeno prije termina samog poroda, da takvu dijete treba buditi na podoje, znači da ih ne treba pustiti da se sami bude, da sami reguliraju tu svoju potrebu za hranom, jer takva djeca koja su ispod 3 kile tjelesne težine ili ako imaju visoki bilirubin, visoki nivo bilirubina, oni mogu prespavati podoj i onda u tom trenutku mogu zapravo otići u hipoglikemiju i jednostavno tu se može stvar zakomplicirati. Zato kod takve djece jest savjet da se bude svaka 2, 2,5, maksimalno do 3 sata i da se stavljaju na dojku i da jedu upravo u tim razmacima vremenskim. Ono što je isto tako dosta često da se može dijete stavljati tijekom prvih dana da doje i na jednoj i na drugoj dojci. Možda neke majke neće imati dovoljno mlijeka u jednoj dojci za jedan podoj dok se ne formira dovoljna količina mlijeka. Jasno, onda je takav savjet adekvatniji za te žene, ali obično nakon 10. dana života dovoljno se formira mlijeka u jednoj dojci za jedan podoj i onda je savjet da se
dijete doji, jedan podoje na jednoj dojci, drugi podoje na drugoj dojci. Jednostavno jer će na taj način dijete isprazniti u potpunosti dojku iz koje doji i dobit će i ono masno mlijeko i ono vodenastije koje je na početku, ja? I to je nekakav ritam. Naravno da kasnije, isto tako tijekom trajanja dojenja, nije nemoguće da dijete ovoga doji u jednom podoju i jednu i drugu dojku, ali nije najčešće pravilo. Ja? Ono što isto tako treba napomenuti da je plač kasni znak gladi, znači kad dijete plače, onda je ono izuzetno gladno i stvarno mu treba brzo ovoga, dati hranu. No međutim, dijete prije samog tog plača pokazuje i rane znakove gladi, a to je mljackanje, okretanje okicama, guranje rukica u usta. I to je ovoga vrijeme kada bi bilo jako dobro dijete usmjeriti na dojku i zapravo ga staviti da, na dojku da doji. Jer kada je dijete u plaču i u grču, onda ga je puno teže pripojiti na dojku. Jel? Tako da ono što je, možemo savjetovati, a što je možda kontra onog savjeta koji se daje na nekim trudničkim tečajevima, jest da ako dijete pokaže rane znakove gladi, da ga odmah treba staviti na prsa, a ne ići prvo presvlačiti pa onda dojiti, jer isto tako dijete će tijekom podoja vrlo vjerojatno imati stolicu, majčino mlijeko stimulira rad crijeva i obično djeca kakaju unutar hranjenja, pa ćete ga opet morati presvlačiti. Jer, mislim, to ćete vidjeti i u svojoj praksi i najbolje je nekako se prilagoditi tom svom praktičnom iskustvu. Jel? Ali ovo su situacije koje dosta često vidimo ovoga na terenu i ono što se vidi kada majke dođu iz rodilišta, tako da evo, to je jedna od preporuka. Što se tiče samih tehnika dojenja, ono što je bitno je i da su i majka i dijete u udobnom položaju. Što se tiče majke, jako je važno da je majka opuštena, da je udobno smještena, da su ramena opuštena, da nema onog ovoga grbljenja nad djetetom, da se visi nad djetetom, jer vrlo teško ćete moći u tom položaju izdržati vrijeme koje je potrebno da bi se dijete uspješno dojilo. U početku dojenje može trajati pola sata, 40 minuta, jel? Što je onda dosta teško u takvom položaju izdržati. Zato savjetujemo da se majka udobno smjesti, da se nasloni, a da dijete rotira na sebe. Samo dijete treba biti u položaju da su mu u istoj ravnini uška, rame i kuk i da može na pravilan način zapravo i duboko prihvatiti bradavicu. Ovo su slike koje pokazuju dobrog i lošeg hvata djeteta na dojci. Ovo je dobar hvat izvana, kako to izgleda, znači brada je uz dojku, nosić je uz dojku, obrazi nisu uvučeni, dijete je duboko prihvatilo bradavicu, što se vidi na ovoj slici. Bradavica dolazi duboko u usta, čak do mekog nepca i na taj način dijete jezikom, kada prazni bradavicu, stišće bradavicu u ustima i zapravo izvlači mlijeko iz ovih mliječnih kanala koji se nalaze u areoli, dijete ne stišće tu bradavicu na tvrdo nepce, nego je zapravo uopće ne radi pritisak jer je bradavica došla do mekog nepca. Kod ovog lošeg hvata, ako je plitko dijete uhvatilo bradavicu, vidite ovdje je samo prihvatilo bradavicu, cucla vuče bradavicu, pri tome bradavica je smještena vrlo plitko u ustima, najčešće jezikom dijete pritišće tu bradavicu na tvrdo nepce, pri tome majka osjeća bol, bolnost, također dešavaju se oštećenja bradavica, znači dijete na taj način razara samo tu bradavicu, a isto tako, zato što ju je tako plitko prihvatilo, dijete ne može izvući mlijeko iz ovih mliječnih kanala i mlijeko zaostaje u tim mliječnim kanalima.
U prvom redu dijete je gladno nakon takvog podoja, nije ništa ovoga izdojilo. Majka ima zastoje u dojci zato što je mlijeko zaostalo u ovoga mliječnim kanalima i može se posljedično razviti zastoj, odnosno čak i mastitis, odnosno upalni proces u samoj dojci. I još plus toga ima ragade na bradavicama, bolnost i dakle ovoga loši prihvat je ključ ovoga u ovom, zapravo dobar prihvat je ključ u rješavanju ovih poteškoća najčešćih koje se događaju tijekom samog same uspostave dojenja. Ovo je isto tako jedan filmić koji vam želim ga prikazati i u kojem evo isto tako možemo ovoga vidjeti kako samo da ga ja ovaj možemo vidjeti kako se uspješno ovoga prihvaća ovoga dojka. Breastfeeding attachment. Evo isto tako nadam se ako niste daću još mogućnost da se snimite ovoga link pa možete i sami pogledati. Ali evo ovdje ćemo kratko pokazati ono o čemu smo pričali. Dakle, ovo je jedan loš prihvat. Vidite kako je dijete plitko prihvatilo bradavicu, vuče samo bradavicu. Ovo je dobar prihvat. Dijete je duboko prihvatilo bradavicu i dio areole. Brada je uz dojku. I dijete lijepo stoji sisa. Evo, ovdje se pokazuje i majka se usmjerava kako će na pravilan način staviti dijete na dojku. Evo, ono što je važno, važno da dijete široko usta, važno je da prihvati osim bradavice i dio areole, ovdje je to baš lijepo napravljeno. Ako dijete samo sisa bradavicu, tako se događa u njegovim ustima. Mlijeka nema i vidi se nije ga bilo. Ali ako dijete prihvati bradavicu i dio areole, mlijeko šprica. Evo, dijete puni usta sa svojim mlijekom i uspješno doji i izdaja doj. To ćete moći pokušati i same, ali vrlo je važno ovoga, upravo kad se dijete usmjerava na dojku, da se ide nosom prema bradavici, da se bradavicom dotakne gornja usta, da dijete široko otvori usta, da se ubaci dojka, odnosno bradavica i areola djetetu usta i da dijete ima taj duboki prihvat. Samu dojku majka može prihvatiti sa C-kvatom i pomoći djetetu u tome, jer kao što smo rekli, dojnje jest vještina. I jednostavno će se to tijekom samog ponavljanja ovoga podaja sve više i više popravljati. Evo ovdje se plastično vidi gdje je smještena ta bradavica i kako dijete jezikom zapravo izvlači mlijeko iz dojke. So cannot get much milk. I to je sisanje koje je na početku brže, a kasnije zapravo same akcije postaju sporije, jer samo mlijeko ovoga curi u uzdru. If left quiet and undisturbed, healthy newborns have instinctive feeding behaviors that help them find the breast and attach well all on their own. This gets breastfeeding off to a good start. Continuing to use this natural position makes him feel secure and helps him feed most easily. Have the mother bring her baby to her, holding him close, facing and touching her body. Pridržava dijete rukom i prilazi ga ovoga dojci ili sa rukom suprotnom od dojke ili ga pridržava sa rukom na dojci na kojoj dijete doji. Vidjeli ste i ovu crtu koja pokazuje kako u istoj ravnini moraju biti uška ravnina djeteta i kako se zapravo pridržava
na pravilan način ga umiti. I dojka djete tu usta često na samom početku. Dojke znaju biti prepunjene mlijekom. Važno je prije podoja možda malo izdojiti mlijeka iz dojke. Pokušiti bradavicu omekšati djete, djete može lakše shvatiti, svakako prihvatiti dojku srce hvatu. Znači ne ovo su škare hvat, nego treba biti onaj C hvat, znači gdje majka ovako hvata, hvata ovoga dojku i prenosi djetetu u usta. Evo, ovo je jedan uspješni pravilni prihvat djeteta na dojku i način na koji je majka pomogla djetetu da uhvati. Danas nisu nešto zainteresirani baš previše. Jasno da djeca znaju malo se odbijati, da to nije uvijek tako sve kao na filmu i da na početku nije baš tako možda uspješno, ali što će češće dijete to raditi, to će i prihvat biti uspješniji, a i vi ćete imati više iskustva i samopouzdanja i moći ćete puno bolje asistirati djetetu da uhvati bradavicu. Položaja ima više. Ono što je dosta često je ležeći položaj koji se koristi naročito nakon poroda, kod žena koje su rodile prirodnim putem ili imale episiotomiju. Ovdje je bilo prikazano kako ćete odvojiti dijete od dojke, od bradavice. Nikada nećete izvlačiti bradavicu dijetu iz usta, nego je potrebno otpustiti taj vakuum, pritisak koji dijete stvorilo tijekom sisanja i to je najbolje napraviti ako mu se stisne kut usne. Tako će ono otpustiti samu bradavicu. Isto tako film dosta dugo traje, prikazuje se isto ono kako to breast milk is the best nutrition for the baby. Kako to izgleda every mother in your care knows how to attach her baby when on her breast. Pomoć, ono što je jako važno reći, nikada se ne radi kao nekakva podrška i savjetovanje u dojenju na način da se uzima dojka, da se uzima dijete i tako, nego se uvijek radi bez ruku. Zato ste i vidjeli kako se savjetnica ponašala, dakle nije dirala dijete, nije dirala dojku, nego je na lutki ili na modelu pokazivala majci kako treba saditi dijete na prsa. Ali evo, ovo su nekakve zakonitosti, a mislim da je u onom drugom filmu koji imamo, da je prikazano upravo ti položaji. Pa sad dok smo ovdje, ja ću pustiti i taj video, jer znam da odmah iza ide taj prikaz samih položaja, jel? Ovo je sjedeći, ono što smo rekli, sjedeći položaj gdje majka sjedi i gdje dijete drži u svom naručju. Ovo je ležeći položaj, poprečni, ja bih rekla. Ovo je položaj nogometne lopte. Dakle, isto se preporuča kod žena koje uče dojenje, kod djece koja su niske porođene težine, gdje može ovaj ležeći opet položaj. Ali u svakom tom položaju, dakle, ono što je jako važno, važno je da je majka udobno smještena, ovo recimo nije dobro, jer majka nema oslonac, važno da je dijete upravo rotirano na majku, da je u istoj ravnini uška, rame i kuk kod djeteta i da dijete može uspješno i duboko prihvatiti bradavicu i dio areole i da može izdojiti mlijeko iz dojke. When you're upright, you have a more active
is mop very wide. Dakle, uvijek ovoga bradavicom idete prema nosu, dotaknete gornju usnu djeteta, dijete široko otvori usta i onda se pomogne djetetu da se ovoga, da dijete duboko prihvati dojku. Evo, lagano se glavica pridržava u području glave i vrata i se radi jedan otklon tako da dijete može disati i sisati. Ovdje pokazuju kako je važno dobrost maljke, kako noge isto tako treba postaviti na udoban način, možda na nekakvu, na nekakav tabure, da, da jednostavno ovoga, majka ima udobnost i da je udobno smještena. Ovo je biološki položaj u kome majka sjedećem, odnosno polu ležećem položaju, a dijete leži na njoj. Jel? I ovoga, to je vrlo ovoga, dosta često korišten položaj, dijete se dobro osjeća zato što je kontakt kože na kožu sa majkom, čuje otkucaj majčina srca, lako prihvaća dojku. Evo, to je nešto isto što se može koristiti, ali kažem, sve će ovisiti o tome kako se vi možete udobno smjestiti i ovoga, doista je jako važno da je vaša udobnost prisutna i moguća. Evo je opet jedan ležički položaj, poprečni, ja bih rekla, jel? Dakle, dojka je jedan krug ovoga i ovaj s bilo koje strane da je dijete uhvati, dijete može dojiti, samo je bitno da je uhvatilo i dio ovoga i bradavicu i dio areole i da izvlači mlijeko na ovoga adekvatan način. Ovo je evo isto tako jedan plastičan prikaz na lutki. Kako se rotira, kako se glavica pridržava. Dakle, uvijek se pridržava u području glave i vrata i vi na taj način regulirate tu prostranost između bradavice, između dojke i nosa djeteta. Često puta viđam i savjetuje se ženama da trebaju pritiskati dojku, da treba raditi taj prolaz između nosa i dojke, da dijete može disati i sisati, ali zapravo je ključno kako će se držati glavice. Dakle, vidite kako je ova majka primila glavicu u području glave i vrata i napravila je tu mogućnost da dijete ima otklon između nosa i dojke i da može lijepo disati i sisati. Osim toga, nosić djeteta je dosta čvrst i čak i kada je prislonjen direktno uz dojku, nosić će raditi jedan prolaz zraku i omogućit će djetetu da uspješno sisa i diše. Hold your baby on your arm with her head just below the bend in your elbow and your hand supporting her bottom. With her nose opposite your nipple, bring her straight to you as she attaches. I kako to zapravo hugging her head height improves the attachment. Straightening your baby's body, your baby beside you, da, tucked ovaj film under your arm, ovdje je then push your baby's opte. Bottom against your side. Your arm supports her weight. Vi si možete pomoći sa jastucima, ono što savjetujemo majkama da se potloči sa jastucima, leđa, svoja, da im bude udobno i da se mogu lijepo nasloniti. A dijete, nakon što je prihvatilo dojku, rotirate na sebe. Evo, otprilike to je ovoga, taj filmić i ovoga, to ovoga tako izgleda. Vraćamo se sada na ovu našu prezentaciju. Dakle, ovo je prethodni ovoga slajd sa prihvatom dojke. A ovo je zapravo poveznica za ovaj film koji smo sad gledali, položaj za dojenje, pa si isto možete to slikati i možete sami pogledati na YouTube. Evo ga. Ima ih sigurno još dodatno i više. U svakom slučaju, dobro će vam doći
ovi savjeti kada se nađete u ovoj situaciji nakon poroda, da se malo prisjetite i da što uspješnije usmjerite dijete na to. Sad sam nešto htjela reći o izdanju i pohranjivanju majčinog mlijeka, kada, zašto i na koji način. Jel? Izdati mlijeko zapravo nije potrebno ukoliko nema nekakvih na početku indikacija. Koje su to indikacije? Vrlo često ako se desi prijevremeni porod djeteta, ako je dijete bolesno ili je niske porođene težine, svakako ono što možemo savjetovati majkama ako žele uspješno uspostaviti dojenje nakon što se dijete oporavi, nakon što izađe iz jedinice intenzivnog liječenja, je da što prije krene sa izdajanjem. Mi smo rekli da čim se dijete rodi, ako je sve u redu, dijete se stavlja u kontakt kože na kožu i kreće se sa dojenjem. I majka i dijete zajedno ostaju u rodilištu tijekom, dakle, cijelog tog perioda i vremena dok su u rodilištu i dijete na zahtjev doji. No, međutim, ako su majka i dijete odvojeni iz razloga bolesti djeteta ili neke situacije kod majke, svakako ako želimo održati dojenje i produkciju mlijeka u dojkama, bit će potrebno izdati se. Savjet je da se majka počne izdati što prije, odnosno unutar prvih 6 sati nakon poroda, najduže, i da se izdaja na način kakav bi bio ritam dojenja, odnosno hranjenja samog djeteta, a to znači svaka 2 do 3 sata tijekom 24 sata, odnosno minimalno 8 puta dnevno i najmanje jednom noću. Dakle, to je jedan ritam izdanja koji je jako važan kako bi uspješno održali produkciju mlijeka. Ako je manje, sigurno da to će i utjecati na količinu proizvodnje samog mlijeka u dojkama. I velim, nekada je to teško učiti i na taj način uspostaviti, ali svakako je jako važno zapravo težiti tome da bi imali dovoljne količine mlijeka za dijete nakon što se stvari srede, nakon što se eventualno dijete oporavi ili majka, odnosno riješe razlozi zbog kojih je došlo do ovoga situacije da nema direktnog dojenja. Isto tako, izdanje se preporuča ako postoji zastoj u dojkama. Znači, često puta se zna desiti da majke imaju i više mlijeka nego što ga dijete može popiti tijekom naročito prvih 10 dana nakon poroda. I ako se dijete ne izdoji mlijeko iz dojke, znači svojim sisanjem, onda to mlijeko zna zaostati u dojkama i zna se desiti zastoj u dojci. Izdanje može pomoći majkama da odterete dojku od te veće količine mlijeka koja je prisutna u dojkama, i ono što je preporuka je da se majke izdajaju, ali ne do kraja. Jer ako će se izdati do kraja, onda će utjecati na još veću proizvodnju mlijeka, nego da se izdoje do osjećaja ugode. Znači, dok sama dojka ne postane bezbolna, dakle, možda bi se izdanje moglo još mlijeka izdvojiti, ali kažem, to bi onda moglo utjecati na još veću produkciju mlijeka, pa se iz tog razloga svakako ne preporuča, nego samo do osjećaja ugode. Također, izdanje se može preporučiti u situaciji ako je ipak došlo do nastanka oštećenih i bolnih bradavica i majci je teško dojiti, a želi održati dojenje. Onda u toj situaciji da
ako želimo oporaviti, reparirati bradavicu, ona se vrlo brzo reparira kroz 24 sata uz dodatno ovoga, mazanje sa majčinim mlijekom, eventualno lanolinski masti i tako dalje. Ovoga, oštećenja se repariraju, ali da bi se održala laktacija, nužno je mlijeko iz dojke izdojiti. Jel? Onda isto tako je savjet ovoga, izdati ovaj, mlijeko. I isto tako, ukoliko postoje neke situacije kada majka mora u jednom periodu prestati dojiti dijete zbog uzimanja određene terapije, lijekova ili neke druge, neke druge situacije koja, je, koja može utjecati na, na samo dijete, pa se onda majci savjetuje da ne doji u tom periodu, znači jedno kraće vrijeme, ali želi održati ipak laktaciju, onda je savjet da se ovoga, majke izdaju, održavaju laktaciju za to vrijeme, ovaj, dijete hrane na jedan drugi način, ali kada prođe taj period, ovoga, na, normalno dalje nastavljaju sa dojenjem. Kako izdajati? U samome početku, ono što smo spominjali kod tih zastoja na samom početku, bit će dovoljno i ručno, znači ovoga, nije potrebno koristiti ovoga izdajalice i imati ovaj, dakle, pripremljene te neke ovoga, izdajalice kojima će se, kojima će se ovoga, kojima ćete se izdajati. Jasno da izdajalica je brži način izdajanja, da sa izdajalicom možete puno brže izdojiti veće količine mlijeka. No međutim, ako je to samo ovoga, sada u terapijske svrhe, za oslobađanje jedne manje količine mlijeka i ovoga, na neki način ovaj, čisto situacija koja je privremena, to se može i ručno odraditi. Naravno da je to nešto što treba i naučiti, ali puno je, puno je jednostavnije i moguće. Evo ovdje isto tako imam jedan mali filmić ovaj, koji isto tako želim pustiti i pokazati vam ovoga, na koji način ovoga možete, možete ovoga, izdajati mlijeko. Evo sad ću how to express breast milk. Pokazati. Dakle, vrlo je, vrlo je jednostavno. To learn how to remove milk from your breasts. Možda je dobro. It can relieve breast fullness, soften your breasts and make it easier for the milk to flow. Expressing your milk is also important to keep up your milk supply when you're away from your baby and make more milk when your supply is low. Ovoga, if you work away from home, način, ovoga, someone else can feed your baby, bradavica, or you can reserve milk for your baby in any situation. I, ovoga, rukama se, expressing kliže, by hand preko, is a learned skill ovoga, prema, that prema bradavici, preko areole, ali do bradavice, znači ne, ne i preko same bradavice. Evo, vidite kako to ide. Ono, važno je održavati wash your hands mjeru, well. Oprati ruke, clean container imati čiste pustice u koje će se mlijeko izdojiti i naravno to izdojeno mlijeko svakako možete pohraniti i ovoga kasnije ga koristiti. Može se i zalediti ako se neće koristiti odmah i koristiti u nekom periodu kada će to biti potrebno. Način pohranjivanja mlijeka također ćemo govoriti, ali evo sada ovo kratko ovoga što može pomoći u samom tom izdanju. Moram napomenuti kod ovog izdanja da često puta majke koje imaju sasvim dovoljne količine mlijeka, koje uspješno doje svoju djecu, odhrane tu se dojkama, često puta ne mogu se uopće izdojiti na izdavljicu, znači niti kapi. The next step
kosto ćete muha izdvojiti na izdalicu, apsolutno nije relevantan podatak koliko vi mlijeka imate u dojku. Dakle, to je nešto što ovisi o emocionalnom faktoru i zato je ručno izdajanje puno uspješnije. Više žene uspijevaju se izdojiti ručnim izdajanjem nego korištenjem samih izdalica. To je mehanički kontakt, nema onog emocionalnog dijela i nema tako dobrog opuštanja mlijeka iz dojka. Ovo je dakle način kako se jednostavno može polako kliziti prstima prema bradavici, dakle nikada preko bradavice jer je to bolno i izdajati uspješno mlijeko iz dojke. Treba probati, treba malo vježbe, treba malo iskustva u tome, ali kažem, ako definitivno ćete imati neku potrebu za većim količinama izdajanja ili kod žena koje se možda vraćaju na posao nakon šestog mjeseca života djeteta, žele održati laktaciju, žele hraniti dijete i dalje sa svojim mlijekom, jasno da će to puno brže činiti sa izdalicama, posebno električnim izdalicama, ako im je to uspješnija metoda, i da će na taj način moći osigurati puno brže mlijeko svome djetu. Evo, ja ne bi to dalje danje pokazivala, jer vremenski nećemo onda stići završiti samo ovu prezentaciju, ali evo, to je ono ukratko, evo, to je ta poveznica za ovaj filmić o izdajanju. Što se tiče pohrane mlijeka, dakle mlijeko možete čuvati ako je izdojeno friško i ako ga mislite odmah koristiti i do 6 sati na sobnoj temperaturi, to čuvanje ta temperatura ne smije biti viša od 25 stupnjeva Celzijusevih i naravno ne smije mlijeko stajati dulje od 6 sati. Što se tiče hladnjaka, u hladnjaku mlijeko može stajati do 8 dana, obično u hladnjaku temperatura oko 4 stupnja, i uvijek smještavamo mlijeko dublje u hladnjak, znači ne ono na vrata ili negdje bliže samim vratima. I što se tiče ledenice, imamo one dvije vrste, imamo ledenicu unutar samog hladnjaka, tu se može čuvati do maksimalno 14 dana mlijeko, ali vrlo često svi koristimo ledenice za zamrzavanje gdje mlijeko može stajati 6 mjeseci, odnosno u škrini gdje je samo sama ledenica i do 12 mjeseci za vaše vlastite potrebe. Bitno je samo kod izdajanja zabilježiti stat, dan kada ste mlijeko izdvojilo i zaledilo, tako da imate točno evidentiran datum kada je to bilo i da ga možete prema tome koristiti. Ono što preporučujemo je da se mlijeko pohranjuje u vrećicama koje su namijenjene za pohranjivanje majčinog mlijeka. Nikako mlijeko ne čuvati u urinskim čašama, odnosno onim čašicama za urin koje se kupuju u ljekarnama, jer to je plastika koja nije namijenjena za prehranu, tako da te plastične čašice nikako ne koristiti. Bolje pohranjivati u bočicama adaptirano mlijeko ili tako, nego koristiti nešto drugo. Mlijeko izdojeno možete utopliti pod vodom. Toplom vodom, ono se utopljuje na tjelesnu temperaturu, znači ne grije se na plinu da kuha, ne stavlja se u mikrovalnu pečnicu i ne smije biti na taj način zagrijavano, nego samo se utopljuje pod toplom vodom na tjelesnu temperaturu. Ono mlijeko koje se ne iskoristi, a prethodno je bilo podgrijavano, ono se koristi do 1 sat, nakon toga se baca. Znači ne ide se u ponovno
zagrijavanje ili ovoga, zaleđivanje i slično. Jel? Kako davati izdojeno mlijeko? Ono što savjetujemo je da se koriste alternativne metode hranjenja, znači ne bočice, ne dude, zato što dude i bočice ovoga definitivno zbunjuju dijete. Dijete drugčije hvata dudu, drugčije dojku i zato ne koristimo i ne savjetujemo da se koriste dude varalice u prvih 6 tjedana života nakon poroda, jel? Nego da se to izdojeno mlijeko daje ili na žličicu, ili na čašicu, ili na špricu. Jel? Zato je potrebno opet malo vježbe, malo umješnosti, ali nije teško i nije ovoga problematično. Ako bude potrebno, svaki zdravstveni djelatnik bi vam to trebao pomoći i savjetovati. Savjet vezano za dojenje i COVID-19, dakle bez obzira nekakvu respiratornu infekciju. Naravno da se dojenje podržava, virus se ne prenosi majčinim mlijekom, potrebno je oprati ruke, nositi masku tijekom podoja, potrebno je štititi dijete ovoga, upravo tog respiratornog prijenosa i ovoga, putem nečistih ruku, ali samo mlijeko je dapače poželjno. Dijete koje će dojiti bit će još dodatno zaštićenije od tih infekcija jer će putem majčinog mlijeka dobiti zaštitne tvari, odnosno antitijela. Gdje potražiti pomoć i podršku? Svakako, evo, to je patronaža, odnosno patronažne sestre koje će vam doći u kućne posjete. No međutim, ako imate određene specifične poteškoće u dojenju, svakako evo možemo preporučiti naše savjetovalište za dojenje u Domu zdravlja Zagreb Istok. Savjetovalište imamo na 2 lokacije, imamo u Grižanskoj 4 i u Sestvetama u Ninskoj 16. Tako da ovo su brojevi telefona i mail adrese na koje se možete javiti ukoliko imate određenih poteškoća ili biste imali određenih poteškoća ili potrebu za pomoći u dojenju. Svakako grupe za podršku dojenju, nadam se ako nisu, da će profunkcionirati i na vašim ovoga područjima i da patronažne sestre sa koje će vas obilaziti, da će vas obavijestiti o mogućnosti da se uključite u rad grupa za podršku dojenju. I ono gdje se možete javiti, gdje imamo mi privilegiju iz Zagreba, jer nam je vrlo blizu, ako postoji doista određena komplicirana poteškoća ili nekakva situacija u dojenju, imamo i ambulantu medicine dojenja koja se nalazi pri banci humanog mlijeka u Petrovoj 13, gdje radi i liječnica i BCLC savjetnica za dojenje koja vam može pomoći u rješavanju poteškoća ili nekih situacija vezanih za dojenje. I to je zapravo sve ono što sam htjela reći tijekom ove radionice. Svakako vam želim ohrabriti, podržati u dojenju i evo, nadam se da nećete imati većih izazova i poteškoća, te da ćete sve uspješno prevladati i uspješno dojiti svoje dijete. Da, evo, sada ću prestati dijeliti ovu prezentaciju i možemo vidjeti da li ima u chatu nekih ovoga pitanja. Slabo me čujete. Ja se nadam da ste me dobro čuli. Sad je to već ovoga kasno. Nadam se da je sve bilo u redu. Pitanje, evo, za oporavak bradavica, spominjali ste mlijeko, ovako, znači ono što savjetujemo u tretmanu i njezi bradavica, svakako je u prvom redu majčino mlijeko. Znači nakon podoja, ono što je prvo, dakle, je da popravi se hvat djeteta na dojci. Znači, što će dijete pravilnije hvatati dojku, što će taj prihvat biti bolji, to će biti manje tih problema i poteškoća. Ako se ipak dogodi nastanak ragada, to onda
savjetujemo da se nakon podoja bradavica premaže sa majčinim mlijekom i ja pusti na zraku da se posuši. To možete raditi koliko god često ste u mogućnosti, a naravno da postoje i neki medicinski pripravci koje savjetujemo, kao što je lanolinska mast, znači to je mast koja se dobiva od ovčje vune i koja kada se nanese na bradavicu ne treba je ispirati, ne treba je skidati, dakle nije inkompatibilna sa dojenjem i dosta dobro reparira i oporavlja bradavice. Jasno, postoje i brojni drugi preparati kao što su neke komprese koje se preporučuju, ali to ćete vjerojatno se i sami snaći ukoliko bude problema. Evo. Dakle, prvo je majčino mlijeko svakako. Imamo tu još jedno pitanje. U prvoj trudnoći mlijeko je stiglo prilično kasno, otprilike tek 10. dan nakon poroda. Da li mogu slično očekivati i sada u drugoj trudnoći, to jest drugom bebom? Ovako, kasna produkcija mlijeka dosta je česta u situaciji ako je porod bio teži. Znači, vrlo često nakon carskog reza ili ako je majka krvarila tijekom nakon poroda ili ako je anemična, onda se zna desiti da ta laktacija, odnosno produkcija mlijeka malo kasni. Ono što je bitno, bitno je biti uporan. Jasno da dijete nikad nećemo ostaviti da gladuje i da izgladnjivati ga. To treba pratiti, treba vidjeti, teško je sad unaprijed nešto reći, ali sigurno je da će se količina mlijeka povećavati što će se više dojiti dijete, odnosno između podoja svakako možemo i masirati dojku, izdati se dodatno koliko je to moguće i na taj način utjecati na što bolju laktaciju i produkciju mlijeka. To je ono što mogu reći. Ne znam da li neko nešto piše, čini mi se da da. Ništa, samo savjeti, samo zahvala za savjete i tako. Evo, ako imate neko pitanje, ako vam je lakše, možete otkočiti svoj mikrofon i možete postaviti pitanje također. Direktno. Ili ako ne, evo to je onda za sad to. Da, htjela sam postaviti pitanje. Znači, ja imam inače epilepsiju i meni se sad prije godinu dana ponovno vratilo i pojačana mi je terapija. Znači, na pola tablete ujutro, a na cijelu tabletu na večer pijem. Pijem Depakin Chrono od 300 mg. Znači, da li ja što se tiče dojenja mogu dojiti ili se moram izdajati? Ovako, ja ću vas, što se tiče lijekova i dojenja, za najtočnije informacije uputiti na ambulantu, farmakološku ambulantu pri KBC-u Zagreb. Znači, oni daju posebno za trudnice i dojenje savjete vezane uz dojenje i terapiju. Tako da možete se svakako njima javiti. Nemam sad ovdje u sebe broj telefona, možda imam, samo trenutak. Broj telefona, pa se možete zapisati. 01-2388. Samo malo, trenutak da uzmem mobitel. Znači, 01-2388-275. Znači, to je Zavod za kliničku farmakologiju KBC-a Zagreb Rebro i u toj ambulanti daju se savjeti između ostaloga i trudnicama i dojiljama vezano uz terapiju i dojenje. Pa evo, možete njih kontaktirati
kontaktirati, oni će vam dati uputu kako možete doći do njih. Ako želite tamo direktno doći, onda će vam trebati samo uputnica od liječnika obiteljske medicine. Evo. A dobro, samo sam vas pitala, s obzirom da ste spominjali za lijekove, ali znači imam sad i kontrolu brzo kod svog liječnika, neurologa, pa ću onda i s njim o tome porazgovarati. Pa možete i s njim, ali... Ali tako trebala sam već posjetiti farmakologa, ali doktor je valjda čekao, ne znam šta je čekao, pa evo, sad ću ga pitati. Znaju često biti različiti savjeti, ali uvijek se može naći određena alternativa u toj terapiji da majka može normalno dojiti i opet uzimati terapiju. Samo velim, najbolje je sa farmakolozima razgovarati. A to savjetovalište ambulanta radi cijeli dan ili... Ujutro, od 8 do 3 popodne. Od 8 do 3. To je redovno radno vrijeme. Hvala. Molim. Evo, ne znam ako još netko ima neko pitanje, ako nema, evo, doista vas želim sve lijepo pozdraviti, svako dobro vam želim i nadam se da ćete imati uspješne i trenutke u dojenju i ako bude negdje nekih poteškoća, evo, dobili ste informaciju kome se gdje možete javiti, tako da u svakom slučaju nadam se da ćete imati dobru podršku u tome. Evo, hvala vam lijepa. Doviđenja. Eto, dragi naši, vidjeli ste sve što smo čuli, što smo naučili. Joj, bila je par stvari koje su baš bile i gadljive i svašta i nešto, ali sve u svemu je bilo sve u najboljem redu. A mi završavamo, hvala Bogu, mislim nije hvala Bogu, tečaj što se tiče dojenja i što se tiče trudničkog tečaja. Evo, Vala će dobiti tu potvrdu, to ćemo prikazati na našem službenom Instagram profilu na storiju. I